Evo, kao što vidite, prvi dan u radnom tjednu, želio bih reći nekoliko ključnih stvari. Velika reforma željezničkog sektora je krenula, ovo su prvi tragovi toga. Ta reforma ne očituje se samo u današnjem vlaku, ona će biti prezentirana u velikoj obnovi, da ne kažem revoluciji željezničke infrastrukture, željezničkog putničkog prometa i teretnog prometa na svim trasama Republike Hrvatske. Ono što je bitno reći, ovo je prvi iz flote dizel motornih vlakova koji su došli u Istru, njih će u godinama dolaziti više. Posebno mi je zadovoljstvo reći da ćemo sljedeće godine u ovo vrijeme ili nešto malo kasnije, u petom mjestu sljedeće godine, testirati prve baterijske vlakove na ovim prugama. Već je određena lokacija elektropunionice na ovoj trasi i sljedeće godine u ovo vrijeme, četvrtom ili petom mjesecu, testirat ćemo baterijske vlakove uz nove koje dolaze na istarske pruge. Dobar dan svima. Kao što smo i prošle godine, evo ja ću se u Splitu, isto jedan ovakav novi vlak uveli na splitsko-dalmatinsko područje. U ovoj godini smo krenuli evo na istarsko područje. Na ovaj način smo zaokružili i obilježili gotovo u svim regijama Republike Hrvatske praktično se može vidjeti novi vlak. To je ovaj ciklus nabave novih vlakova, nove flote za kaže putnički prijevoz, gdje mi očekujemo da će ih, kao što smo rekli, negdje oko 2025. godine biti ukupno 70 novih vlakova. Naravno, ovo su dizel električni vlakovi, oni jesu predviđeni za neakreditirane pruge. U sklopu tog projekta modernizacije i obnove voznog parka bit će i vlakovi na zelene tehnologije, znači baterijski, elektrobaterijski vlakovi. Prvi vlakovi isto tako trebali doći krajem 2024. godine, naravno i oni će isto biti voženi i testirani evo, na ovim istarskim prugama. Nadam se da ćemo s ovim dignuti kvalitetu prijevozne usluge bitno, jer evo, najmanje 50% linija na ovom području koje prometuju bit će pokriveno sa ovim novim niskopodnim vlakom. Sigurno on ima sve one karakteristike jednog najmodernijeg vlaka, znači od pristupa i ulaza za osobe sa invaliditetom, Wi-Fi-a, videonadzora, govornih najava, kolodvora, stanica, naravno klimatiziran, komforan, udoban i evo, mogu reći da i na ovom području u 2022. bilježimo i značajan porast broja prevezenih putnika. Negdje čak za 70% putnika, čak 70% više prevezeno u 2022. nego u 2021. godini. Evo, tako da je u tom dijelu, naravno to su prvenstveno učenici i studenti, nadam se da će se pridružiti ova kategorija radnika. Evo, na ovaj način ćemo pokušati biti kvalitetnog prijevoza željezničkog na ovom području. Kula je jako dobro povezana ovdje kod nas u istarskom sektoru. Hoće li se možda osmisliti neki način da putnik brže stigne u Zagreb, budući da evo zadnje nešto što sam našla da se računalo oko 20 sati treba putniku da iz Pule stigne u Zagreb? Pa dobro, to su sve one varijacije koje računalo može ponuditi, pa ste sad rekli jednu najnepovoljniju kao takvu. Ali evo, mi što smo povezani smo u sezoni sa Ljubljanom i Budimpeštom, gdje negdje od početka 4. do kraja 9. mjeseca dolaze ti međunarodni vlakovi putnice. A u ovom drugom našem unutarnjem dijelu naravno imamo autobusnu liniju između Lupoglava i Rijeke i tu pokušavamo pratiti tu kvalitetu prijevoza i povezivati. Evo, nadam se uz ova ulaganja u željezničku infrastrukturu koja su najavljena kao takva da će uskoro doći i na ovaj dio istarskih pruga i da će se podignuti i brzina i na taj način ćemo sigurno uspijevati i brže dolaziti do Lupoglava, brže transfere raditi i brže prevezivanje od Rijeke do Zagreba, tako da će se u tom dijelu skratiti vrijeme. Ali sigurno postoje u budućnosti i opcije, znači liberalizacija tržišta je tu u dogovoru sa slovenskim željeznicama ili će se naći u dogledno vrijeme neki zajednički projekat i pokušati osmisliti kao što je bio nekad Arena, onaj zeleni vlak koji je poletio od Pule do Zagreba, tako da razgovara se i sa slovenskim željeznicama o takvim varijantama. Znači imamo djecu i učenike, isto tako vlada je donijela odluku kroz 2023. i 2024. se kompletno sva djeca od 0 do 19 godina mogu besplatno i neograničeno voziti i na taj način se potiče korištenje željezničkog prijevoza uz ova ulaganja u željezničku infrastrukturu, obnovu voznog parka. Kod tih najmlađih kategorija pokušava se stvarati navika da što više koriste putni vlak u jednom trenutku kroz neki 10 godina, kao što se govori, kad se očekuje da će i obnovljen vozni park biti, pruge daleko na boljoj, višoj razini, da imamo i one najmlađe koji će sigurno koristiti vlak i neće biti strano sa prijevoznim sredstvima.
samo želim reći da nesreća koja je bila u Puli malo požurila dolazak u vlaku, s obzirom da znamo koliko Istra čeka na vlaku. Pa dobro, nemojmo to gledati tako, gledajmo to drugim očima i drugim svjetlom. Bitno je da je vlak došao ovdje i da pokažemo tu jednu kvalitetu novog vlaka i mislim da to Istra zaslužuje. Ja jesam dugo na željeznici, stvarno se ne sjećam kad je nekakvih ovakvih pomaka bilo na ovom području, pa onda mislim da to treba pozdraviti i očekivati iz ove flote 7 ovakvih vlakova smo mi ugovorili još, oni bi trebali doći krajem 2024. početkom 2025. pa će dio tih vlakova doći ovdje i na ove pruge, tako da nastavimo kompletno ovaj prijevoz dignuti na jednu višu razinu. Koliko konkretno u Istru dolazi novih? Ovisno o tehnološkom procesu, ovisi o samim linijama na koji način će biti kao takve posložene. Naravno, evo, 7 tih novih dolaze i baterijski i elektrobaterijski vlakovi. U tom smislu će se napraviti kompenzacija. Ovo kao što je rečeno iz resornog ministarstva, negdje do 2030. znači trebala bi biti kompletna flota obnovljena. Pa dobro, mislim, ovo je jedan lijep dan za naš grad i županiju. Nadam se da je to i vjerujem početak spajanja Pule ponovno željezničkim putem, početak zapravo spajanja sa Europom. Sjedićemo se, prije 100 godina su ljudi iz Austrije dolazili iz Beča ovdje u Pulu, tako da vjerujem da će to krenuti ovim tijekom. Tako da evo, zaista jedan lijep trenutak, sigurno ugodnost puta, brzina puta, pogotovo najviše đacima koji dolaze u Pulu. Pitanja ili? IDS je najzaslužniji za... Jedan od. Sigurno Istarskoj županiji jedan značajan projekt realizacija ovog vlaka, prije svega zbog onih svih roditelja i djece koje se prevoze ovim vlakom svakodnevno. No, ja ću reći da je to ipak onaj prvi korak za prijeć 100 milja. Naime, revitalizacije istarskih željeznica, to jest istarske lambde, je ono što Istarska županija već duži niz godina kroz svoje strateške projekte traži od Hrvatskih željeznica da uđe u realizaciju. Moramo pozdraviti i čestitati Hrvatskim željeznicama putnički program, putnički dio za ovaj vlak i namjere koje su najavili uvođenje baterijskih vlakova. No sigurno značajno je ono što je najavljeno, velika ulaganja prije svega u sigurnost na prelazima cestovnih željezničke pruge, ali ono što mi očekujemo je da i teretni promet se poveća na željeznici. Borba za istarsku prugu počela se isplaćivati, a borba će se i nastaviti i koristim prigodu ovdje, treba biti uvijek korektan, tako jesam, bez obzira što sam u oporbenim redovima, treba pozdraviti i zahvaliti i kaže putničkom prevozu i resornom ministarstvu koji su omogućili da imamo ovaj novi vlak, prvi novi vlak, da ga tako nazovem, na istarskoj prugi nakon mnogo godina.